Kuhinjski prostori mjesta su kuhanja i druženja svih ukućana. Upravo zato mlada se obitelj odlučila nagraditi novom kuhinjom. U starom stanu u prostoriji od 6 kvadrata moramo smjestiti nov prostor u kojem će svi uživati. Rušimo sve i radimo iznova. Nekadašnja stara stolarija zamijenjena je novom. Prostor s obje strane prozora iskoristit ćemo za kuhinju, pa prvo krećemo s rješenjem tlocrta. Raspored smo složili tako da ne mijenjamo bitno položaj postojećih instalacija. Desni dio namijenjen je kuhanju i za hladnjak, dok se na suprotnoj strani nalaze sudoper i perilica. Kad je tlocrt riješen, krećemo s odabirom materijala. Kako je klijentima najbitnija stvar funkcionalnost i lako održavanje, predložit ćemo im nove Elgardove iverale koji nalikuju nepravilnim betonskim površinama, čime zadovoljavaju taj uvjet. Uz to predložit ćemo i radnu ploču od Getacora. Uzorak je šaren poput mramora, te ćemo u detalju koristiti dekor od drveta koji će sivoj bazi dati toplinu. Uz materijale za kuhinju biramo i keramiku za pod i zid. Budući da mijenjamo sve iz temelja, odabrat ćemo i nove utičnice. Odabrane materijale unijeli smo u 3D prikaz kako bi klijentima bilo lakše vizualizirati budući prostor. Poslala sam ti sve na mail, to se vidi u nacrtu i definirali smo materijale, još sam ti donijela ovdje isprintano. Došla sam danas vidjeti sudoper uživo i aparate. Slučajno ste odabrali Getacor radnu ploču, što će biti jako dobro rješenje. Mislim, imam jedan dobar prijedlog za sudoper, pa da to pogledamo, pa ćemo onda... Na aparate, može. Dok se materijali i aparati u Elgradu pripremaju za isporuku, na gradilištu je radno. Za zid smo odabrali pločice neobičnog dizajna od kojih je svaka drukčije nijanse s rubom koji nalikuje na metalni okvir. Uz njih dolaze odabrane Schneider Electric kamene utičnice. Zidovi i podovi su gotovi, ova keramika će biti iznimno jednostavna za održavanje, to je bio jedan od zahtjeva klijenata. Sada smo spremni za montažu kuhinje, dok se kuhinja montira ja idem odabrati finalne detalje. Postavljamo korpuse i krećemo s montažom donjih elemenata. Izrađeni su od tamnije nijanse sive boje, dok su gornji u svjetljoj varijanti istog dekora. Kako bismo prostor u potpunosti iskoristili, izradili smo i elemente iznad nape i hladnjaka. Na samom kraju dolaze radna ploča i prozorska klupica od istog materijala. Kod ove kuhinje jedan od najzanimljivijih dijelova je ploča Getacor, takozvani solid surface materijal, gdje se sve može napraviti po mjeri, po želji klijenta. Evo u ovom slučaju bio zahtjev da ploča bude malo dublja nego što su standardne, da bude 65 cm, da se dobije više prostora oko ploče za kuhanje. Već smo rekli, materijal je vrlo sličan kamenu, vrlo čvrst, vrlo otporan, ali ima opet neke prednosti naspram kamena, znači ne upija na sebe ništa, niti kavu, niti crno vino, niti nikakve materijale koji mogu ostaviti tragove. Materijal ima opet dobro svojstvo da se da nakon nekog vremena pobrusiti ili eventualno ako nastane neko oštećenje popraviti, a popravak će biti potpuno nevidljiv. Za fronte smo koristili dva materijala iz najnovije kolekcije dekorativnih iverala. Materijali se zovu Clayston. Interesantni su po štuko površini koja imitira zid, a u svojim sivim nijansama idealno su se uklopili zajedno sa Getacor pločama i sa svim ostalim detaljima u ovoj kuhinji. U novoj kuhinji nedostaju nam još samo manja kuhinjska pomagala i vlasnici mogu krenuti s pripremom hrane. Na prvi pogled odabir ovih materijala izgleda hladno zato što su sive fronte, sive su pločice i siva je čak i radna ploča, no drveni dekor u ovom slučaju spašava stvar i daje toplinu prostoru. Uz izgled naravno bitno je zadovoljiti i praktičnost. Iskorištena je osnovna prednost Getacora i od istog materijala izrađena je rubna lajsna kako bi spriječila prodiranje vode. Blanko sudoper s minimalnim rubom idealno se uklopio. Nove skala ladice s tankim rubom osiguravaju više prostora i izrađene su u tamno-sivoj nijansi, koja odgovara frontama kuhinje.
Kako bi radna ploča bila dobro osvjetljena, u stražnji dio gornjih elemenata umetnuta je LED rasvjeta. Kod kuhinje rađene po mjeri možete misliti na svaki detalj i prilagoditi je vašim željama i potrebama.